Možete mi molim vas izvaditi sam. Koga? Vozačicu, da. Pa zove vas kolega. Dobro dan, radi kosine ušao bi u tramvaj. Nemam ja ključa, nema ovaj tramvaj ključa. Nemate ključa? Ne. Nemam ključa. Ali imate kosinu? Ima, ali nemam ključa. A ja zašto imam, nemate treba ključa? Treba imat ključ da otključam. A zašto nema ključa? E, to morate pitati. Hvala. Ovako izgleda svakodnevica osoba s invaliditetom u gradu Zagrebu. To je svakodnevica, to je ono o čemu smo pričali. To je problem edukacije, problem sustava gdje ljudi ne komuniciraju na raznim razinama od uprave prema dolje. Što sad, hladno je? Hladno je ništa, evo u pravilu, ajde, ova zima nije tako hladna, bilo je upala bubrega, doslovno ono da krvarite i mokrite krv nakon toga, jel? Ja sam znao naći u takvim situacijama po noći, 8 km udaljen od stana i onda pješice vozite elektromotorna kolica. Srećom pa imam elektromotorna kolica, ima ljudi koji su u manualnima pa ni ne mogu ni to. Ovo je stari tramvaj, tu ni ne možete? A ne, to niti ne dolazi u obzir. Gradski zastupnik Renato Petek ističe kako u Zagrebu živi oko 85.000 osoba s invaliditetom, što je oko 11% ukupnog broja stanovnika, no za sve njih Zagreb nije grad jednakih mogućnosti, čime krši temeljno ljudsko pravo osobama s invaliditetom, a to je pravo na mobilnost. Ja ću u Skupštini početkom sljedeće godine zatražiti osnivanje povjerenstva kako bi preispitali uopće funkcionalnost tog specijaliziranog prijevoza. Jer građani grada Zagreba izdvajaju točno 7 milijuna kuna u tu svrhu, a imamo veliki broj prigovora i još uvijek nemamo adekvatnu uslugu prema onom novcu koji ulažemo kako bi stvarno osobama s invaliditetom osigurali, dakle, mobilnost i pristupačnost i prijevoz na sve lokacije. Što se tiče ovog prijevoza za osobe s invaliditetom koji je specijaliziran, tamo vlada nered, aljkavost i pokazuje da grad Zagreb, koliko god se brine, koliko god se on brine, da a mi imamo svoj prijevoz, to ne izgleda tako. Po zimi se smrzavamo u kombima, a po ljeti se grijemo u kombima, jer klime ne rade. Osim javnog gradskog prijevoza i specijaliziranog prijevoza za osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju, u praksi ne funkcionira ni taksi usluga prijevoza osoba u kolicima. Trenutno u gradu Zagrebu, a govorit će to nešto i kolega, imamo nula taksija koji mogu primiti osobu u kolicima. Iako je grad Zagreb pokušao i obećao čak da će nabaviti 4 takva posebna vozila kao što postoje u Londonu, do dana današnjeg oni nisu nabavljeni, a s druge strane izdavane su stotine licenci gdje se moglo utjecati na prevoznike da moraju osigurati određeni postotak vozila koji će biti prilagođene za osobe s invaliditetom. Stoga ću tražiti promjenu takve odluke u Gradskoj skupštini početkom sljedeće godine kako bi u budućnosti osigurali prilikom izdavanja licence ili kroz neke poticaje ili na bilo koji drugi način će to biti moguće zakonski urediti kako bi se osigurao 1 ili 2% vozila koje ulaze u flotu bilo kojeg prijevoznika da budu prilagođeni. I dok s jedne strane slušamo kako grad Zagreb kontinuirano provodi cjelovitu jedinstvenu politiku prema osobama s invaliditetom, s druge strane imamo primjere koji lede krv u žilama. Dok vi trčite prema tramvaju, drugi sjede u kolicima i čekaju hoće li naići barem jedan tramvaj u koji mogu normalno ući. Taksi je ispred vaše lokacije za nekoliko minuta, dok ovi ljudi nemaju tu mogućnost. Od svakodnevnih aktivnosti poput odlaska u kupnju, prijevoza, liftova koji ne rade, sve to nažalost surova realnost s kojima se bore osobe s invaliditetom.